pogledajte vi taj pogled i tu prirodnu ljepotu, ovo vam je odmor za oči i dušu. I ovo vam je put prema Kranjskoj gori, gdje dostavljam posljednju stranku. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan moj vlog. Danas sam ponovo s vama iz kabine kamiona. Kao i obično imam svoj radni dan, imam svoje stranke, svoje dostave i svoj put, ali danas neću toliko pričati o samom poslu i kamionu. Danas bih želio pričati o jednoj malo ozbiljnijoj i ličnijoj temi. Tema je zašto sam prije 10 godina odlučio doći upravo u Sloveniju, zašto Slovenija, zašto nisam ostao u Bosni i Hercegovini, šta me je privuklo ovdje i ono što je možda najvažnije, da li bih nakon svega što sam prošao u ovih 10 godina danas ponovo donio istu odluku. To je tema o kojoj bih mogao pričati jako dugo, jer kada čovjek ode iz svoje zemlje, to nije samo odluka, idem tamo raditi. To je mnogo više od toga. To znači ostaviti poznato mjesto, ljude, prijatelje, porodicu, navike i otići negdje gdje praktično moraš ponovo graditi svoj život. A upravo to sam ja uradio prije otprilike 10 godina. Došao sam iz Bosne i Hercegovine u Sloveniju i naravno kada danas gledam iz ove perspektive 10 godina zvuči kao jako dug period, ali kada se sjetim početka, iskreno imam osjećaj kao da je bilo jučer. Došao sam sa nekim svojim planovima, očekivanjima i naravno određenom dozom straha, jer uvijek postoji pitanje hoće li ovo biti dobra odluka. Kada odeš iz svoje zemlje, nikada ne možeš sa sigurnošću znati šta te čeka. Možeš gledati Sloveniju preko interneta, možeš čuti od nekoga ko već živi ovdje kako je, možeš imati prijatelja ili poznanika koji ti kaže ma ovdje je dobro, ali dok sam ne dođeš i ne počneš živjeti, ne znaš. I ja sam tada odlučio pokušati. Nisam došao ovdje s idejom da ću preko noći nešto napraviti. Nisam očekivao da će mi sve biti servirano. Znao sam da moram raditi, znao sam da moram biti uporan i znao sam da će trebati vrijeme. Sada dolazimo do glavnog pitanja. Zašto Slovenija? Jedan od razloga bio je taj što mi je Slovenija geografski, kulturno i jezički relativno blizu Bosni i Hercegovini. Nije to Njemačka, nije Švedska, nije neka zemlja udaljena hiljadama kilometara. Kada si u Sloveniji, relativno brzo možeš otići u Bosnu. Možeš posjetiti porodicu, prijatelje, svoje mjesto. A to čovjeku koji dolazi iz Bosne jako puno znači, jer možeš otići, vratiti se i nastaviti svoj život. Druga stvar koja mi je bila jako važna jeste mogućnost rada i stvaranja nekog stabilnijeg života. Kada čovjek razmišlja o budućnosti, ne razmišlja samo koliko ću ja danas zaraditi. Razmišlja šta mogu napraviti za 5 godina, šta mogu napraviti za 10 godina, hoću li moći imati normalan život, hoću li moći osnovati porodicu, hoću li moći svojoj djeci pružiti ono što želim. I upravo to je meni bilo jako važno. Ali ovdje moram odmah napraviti jednu važnu stvar. Ne želim da ovaj video ispadne kao da pričam Slovenija je savršena, a Bosna ne valja. To apsolutno nije moja poruka. Nijedna država nije savršena. I Slovenija ima svoje probleme, ima skupo stanovanje, ima visoke troškove života, ima birokratiju, ima stvari koje čovjeku idu na živce, ima situacija kada se pitaš pa zar ovo mora baš ovako. I o tome sam već pričao u svojim prethodnim videima, posebno o stanovanju i cijenama najma. Jer nije lako danas pronaći stan, posebno ako si porodica i ako želiš nešto normalno i pristupačno. Zato ne želim nikome govoriti, dođi u Sloveniju i ovdje će ti biti idealno. Ne, ako dolaziš moraš biti spreman na rad, na troškove, na prilagođavanje i na činjenicu da početak možda neće biti jednostavan. Kada bih usporedio Bosnu i Sloveniju, ja bih to prije svega gledao kroz sistem i svakodnevni život. Bosna je moja zemlja, tamo sam rođen,
tamo sam odrastao, tamo su ljudi koje poznajem cijeli život, tamo su moje uspomene. I zato ja Bosnu nikada ne mogu gledati samo kroz ekonomiju ili politiku. Bosna je puno više od toga, ali kada govorimo o sistemu, poslu i svakodnevnom funkcioniranju države, meni je Slovenija pružila određenu stabilnost koju sam tražio. Ne kažem da je sve ovdje idealno, ali čovjeku puno znači kada zna šta može očekivati. Kada radiš, želiš znati kako stvari funkcionišu, želiš znati koja su tvoja prava i obaveze, želiš planirati život, a posebno kada osnuješ porodicu, jer dok si sam možda ćeš reći, ma snaći ću se, ali kada imaš porodicu, više ne razmišljaš samo o sebi, tada počinješ gledati 10 koraka unaprijed. I upravo ovdje dolazimo do možda najvećeg razloga zbog kojeg sam ostao u Sloveniji, porodica. Jer ja nisam ovdje samo radio, ja sam ovdje kroz godine počeo graditi svoj život. Ovdje sam ostvario porodicu. I kada jednom počneš graditi porodicu, tvoja perspektiva se potpuno promijeni. Više ne pitaš samo je li meni dobro, nego je li nama dobro. To je ogromna razlika. Kada imaš porodicu, počneš razmišljati o vrtiću, školi, poslu, sigurnosti, prihodima, stanovanju, budućnosti i shvatiš da više nemaš luksuz, da razmišljaš samo kratkoročno, moraš razmišljati dugoročno. I upravo zato sam Sloveniju počeo gledati kao mjesto gdje mogu graditi život, a ne samo kao mjesto gdje mogu doći raditi nekoliko godina. Kada sam prvi put došao, vjerovatno nisam razmišljao ja ću ovdje ostati 10 godina. Čovjek rijetko tako razmišlja. Dođeš, počneš raditi i kažeš vidjet ćemo. Onda prođe godina, pa druga, pa treća. U međuvremenu upoznaš ljude, navikneš se na posao, navikneš se na grad, naučiš jezik još bolje, počneš razumijevati kako funkcioniše društvo i onda jednog dana shvatiš pa ja ovdje zapravo živim. To više nije samo država u kojoj radiš, to postane mjesto gdje imaš svoj svakodnevni život, mjesto gdje ideš na posao, mjesto gdje ideš u trgovinu, mjesto gdje ti djeca odrastaju, mjesto gdje poznaješ ljude, mjesto gdje imaš svoje obaveze i svoje planove i tako se malo po malo čovjek veže. I sada možda neko kaže, ali zašto nisi ostao u Bosni? To je sasvim legitimno pitanje. Iskreno, mislim da svako ima pravo donijeti odluku za sebe. Neko će reći, ja nikada ne bi otišao iz Bosne. I to potpuno razumijem. Neko drugi će reći, ja bih odmah otišao. I to također razumijem. Nema jednog odgovora koji vrijedi za sve. Ja sam napravio svoj izbor na osnovu svog života, svojih okolnosti i svojih ciljeva. I ne mislim da moj izbor znači da je Bosna loša. Naprotiv, Bosna mi je i dalje u srcu. Kada odem tamo, osjećaj je potpuno drugačiji. To je nešto što čovjek teško može objasniti nekome ko nikada nije otišao iz svoje zemlje. Može živjeti 10, 20 ili 30 godina negdje drugo, ali mjesto gdje si odrastao ostaje posebno. Ako bih morao nabrojati nekoliko stvari koje mi je Slovenija dala u ovih 10 godina, rekao bih prvo priliku za rad. Omogućila mi je da radim i da kroz svoj posao gradim egzistenciju. Drugo, mogućnost da stvaram. Ne samo da zaradim za mjesec, nego da planiram budućnost. Treće, porodicu i život koji sam ovdje izgradio. I to mi je vjerovatno najvažnije. A četvrto, iskustvo. Jer život u drugoj državi te nauči mnogo toga. Naučite da budeš samostalniji. Naučite da se snalaziš. Naučite da cijeniš neke stvari koje si prije možda uzimao zdravo za gotovo. I naučite da nije uvijek sve onako kako izgleda izvana. Te sada dolazimo do pitanja koje će vjerovatno mnoge najviše zanimati. Da danas ponovo imam 10 godina manje i da stojim na početku. Da li bih opet izabrao Sloveniju? Moj odgovor je da, ali uz jednu veliku napomenu. Ne bih očekivao da će biti lako.
došao bi sa sviješću da moram raditi, da moram učiti, da se moram prilagoditi, da moram poštovati pravila zemlje u koju dolazim i da moram biti spreman da nekoliko godina gradim nešto prije nego što mogu reći sad sam stvarno stabilan. Jer mislim da je to najveća greška koju ljudi naprave kada odlaze u inostranstvo. Vide nekoga koji je već 10 godina vani i kažu vidi kako njemu dobro ide, ali ne vide njegovih prvih 5 godina, ne vide koliko je puta bio umoran, ne vide koliko je puta bio razočaran, ne vide koliko je puta morao početi iz početka, ne vide odricanja, vide samo rezultat. I još nešto što sam naučio kroz ovih 10 godina, nije sve u novcu. Naravno da je novac važan. Bez novca nema normalnog života, ali nakon određenih godina čovjek počne drugačije gledati na život. Počneš cijeniti vrijeme, cijeniš porodicu, cijeniš zdravlje, cijeniš slobodno vrijeme, cijeniš mogućnost da navečer dođeš kući i budeš sa svojima. Zato meni nije bilo dovoljno samo kolika je plata. Meni je bilo važno kakav život mogu imati. A to su dvije potpuno različite stvari. Možeš imati veću platu, ali biti stalno na putu. Možeš zaraditi više, ali ne vidjeti porodicu. Možeš imati odličan posao, ali biti nezadovoljan životom. I zato svako mora pronaći ono što njemu odgovara. I evo, dok sada vozim ovaj kamion i dok gledam kroz šoferšajbu, možda je upravo ovo najbolji primjer. Svega što pričam, ja sam danas na poslu. Vozim, dostavljam, radim svoj posao, ali nakon radnog dana vraćam se kući. I meni je to jako važno. Nisam izabrao samo posao. Izabrao sam način života koji mi odgovara. Zato sam i u prethodnim videima pričao zašto sam izabrao lokalni transport. Meni je bitno da mogu raditi, ali da istovremeno imam svoj život izvan posla. I mislim da čovjek kada pronađe tu ravnotežu može biti puno zadovoljniji. I eto, nakon 10 godina života u Sloveniji mogu reći da moja odluka nije uvijek bila jednostavna. Bilo je dobrih dana, bilo je loših dana, bilo je trenutaka kada sam mislio šta mi je ovo trebalo. Ali bilo je i mnogo više trenutaka kada sam rekao dobro je što sam napravio ovaj korak, jer danas kada pogledam iza sebe ne vidim samo 10 godina rada, vidim 10 godina života, vidim iskustvo, vidim ljude koje sam upoznao, vidim posao koji sam radio, vidim stvari koje sam izgradio i najvažnije, vidim porodicu. I zbog toga danas mogu reći da Sloveniju ne gledam samo kao zemlju u koju sam došao raditi. Slovenija je postala dio mog života. A Bosna će uvijek biti Bosna. Mjesto odakle sam krenuo. Mjesto koje nosim sa sobom. I mislim da čovjek ne mora birati između toga da voli svoju domovinu i da cijeni zemlju u kojoj je izgradio život. Možeš voljeti jedno mjesto jer si tamo rođen, a drugo jer si tamo izgradio svoj život. I mislim da je upravo to moja priča. A sada mene zanima vaše mišljenje. Ako ste iz Bosne, Srbije, Hrvatske, Crne Gore ili neke druge zemlje i živite u Sloveniji, zašto ste vi izabrali Sloveniju? A ako ste još uvijek u svojoj zemlji i razmišljate o odlasku, šta je ono što vam je najvažnije? Posao, plata, porodica, sigurnost, sistem, blizina domovine. Napišite mi to u komentarima. Volio bi da napravimo jednu normalnu diskusiju bez svađe i bez toga da govorimo da je jedna država savršena, a druga ne valja. Jer svako od nas ima svoju priču, a ovo je bila moja. Ako vam se dopao ovaj razgovor iz kamiona, ostavite lajke, pretplatite se na kanal i napišite mi koju temu želite da obradimo u nekom od narednih vlogova. Ja nastavljam dalje sa svojom vožnjom i svojim poslom, a vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav svima!